Draga braćo i sestre i prijatelji istine, ja sam zaista od srca zahvalan Bogu za ovu priliku da vam mogu poslužiti sa istinom iz njegove riječi Biblije. Danas bih htio vašu pažnju skrenuti na neke detalje proročanstva iz Otkrivenja. Tema je vezivanje neprijatelja, vezivanje protivnika, vezivanje Sotone, đavla. To je inače dosta česta, moram priznati, tema u diskusijama i raspravama među braćom iz različitih zemalja već duže vremena. I ja se nadam da odlomci Svetog pisma koje ćemo citirati, kao i zaključci koji su izvučeni iz njih, će pomoći i vama da malo dublje i sami pogledate u tu temu, znači dobiti jedan dublji uvid, još bolji uvid u nju i vjerojatno da ju onda i bolje razumijete i shvatite. Meni osobno je evo u tom pravcu pomoglo puno to proučavanje te teme, pa bih evo htio to podijeliti i sa vama. Naime, gledajte, kao kršćani mi nastojimo proučavati i analizirati riječ Božju detaljno. Mi moramo biti vođeni u tom našem proučavanju, u tom našem istraživanju sa Gospodinovim duhom i nepristrano, to je jako bitno, nepristrano, znači bez ikakvih unaprijed stvorenih ideja u našoj glavi, imajući na umu da mi možemo braniti razumijevanje, i ja i vi, jedino onda kada je ono u skladu sa Svetim pismom, ali sa cijelim Svetim pismom. To želim posebno naglasiti. Sa cijelim Svetim pismom. Gospodin Isus dao je, sad ćemo to u nastavku vam pokazati, na tri različita mjesta, je dao informaciju o tome kako će se on baviti sa protivnikom, sa Sotonom, sa neprijateljem. Evo prvi tekst gdje nalazimo tu informaciju koju je on dao u vezi sa time, nalazi se u Evanđelju po Luki. Pa vas molim da me u vašoj Bibliji pratite. Dakle, otvorimo zajedno Evanđelje po Luki, 11. poglavlje. I tu ćemo čitati retke 21 i 22. Znači, Luka, 11. poglavlje, reci 21 i 22. Sve dok jaki naoružan čuva svoju palaču, u miru su sva dobra njegova. Ali čim nan dođe jači od njega i svlada ga, otme mu sve njegovo naoružanje u koje se bijaše uzdao i razdijeli njegov plijen. Riječ palača na grčkom olej znači i samu kuću, ali i okružnicu, znači ono što okružuje kuću, jel, zemlju oko kuće, jel, ta riječ što na grčkom podrazumijeva. Jel. To predstavlja, drugim riječima, sadašnji zli svijet, sadašnja nebesa, znači sile duhovne kontrole, pale anđele, i sadašnju zemlju, sadašnje institucije svijeta, poretka, uređenja stvari. Drugo mjesto na koje nam je Isus dao informaciju u vezi toga kako će se on pozabaviti sa neprijateljem je u Mateju 12.29. Znači, Evanđelje po Mateju, 12. poglavlje, 29. redak. I tu stoji, ili kako može netko ući u kuću jakoga i oplijeniti njegova dobra, osim ako najprije ne sveže jakoga? Tada će mu kuću
oplijeniti. Iako se ova dva odlomka sad koja smo čitali može objasniti da su imala djelomično ispunjenje tijekom Isusovog prvog dolaska, u Mateju 24:43, znači Matej 24:43, vidjet ćete i sami da Gospodin objašnjava da zapravo potpuno ispunjenje te proročanske slike se treba desiti tijekom njegove druge parousije, odnosno njegove druge prisutnosti. Znači Matej 24:43, gdje stoji: a znajte ovo, kada bi domaćin znao za koje će straže doći kradljivac, bdio bi i ne bi dopustio da mu se provaliti u kuću. Mi razumijemo da dolazak kradljivca ovdje ilustrira drugi Gospodinov dolazak, koji je lopovu sličan, kradljivcu sličan. Znači, kada on poput kradljivca, znači, provaljuje u kuću ili u imanje drugoga, samo što uz, naravno, da kažemo tako, ovoga, jedina iznimka, ili bolje reći, razlika je u tome u stvari da svijet pripada Gospodinu i on jedino treba ukloniti onoga koji je tu ilegalno, uzurpatora. E sad, neko može pitati, je li moguće da dva kralja budu u isto vrijeme na zemlji? Pa na to mi odgovaramo da kada je naš Gospodin postao kraljem nakon svog uskrsnuća, on je ovako rekao, ako otvorimo zajedno Matej 28:18. Matej 28:18. On kaže: dana mi je sva vlast na nebu i na zemlji. Također, ako pogledate Otkrivenje 3:21, znači Otkrivenje 3:21, pod B ili zadnji dio toga retka, kaže: kao što i ja pobjedih i sjedoh sa svojim ocem na njegovo prijestolje. Dakle, jedino je Gospodin Isus Krist zakoniti kralj. Sotona nije kralj i nije niti nazvan kraljem. Međutim, premda je Krist tijekom evanđelskog doba njemu dopustio da on djeluje kao kralj ovdje na zemlji, jel, Sotoni, sada, nakon svog dolaska, kada on nastavlja, znači svoju vladavinu na ovoj planeti zemlji, i prema tome on, dakle, više ne namjerava tolerirati Sotonine burne aktivnosti u, dakle, isto vrijeme kada on uspostavlja Božji poredak na zemlji. A dakle, prvi dio kojega uspostavljanja tog Božjeg poretka, Božjeg uređenja, je svrgavanje postojećeg poretka kojeg je uspostavio Sotona. Prema tome, da bi, znači, on nastavio svoje aktivnosti, Isus kao zakoniti novi kralj zemlje, jel? Dakle, on naprosto mora ograničiti Sotonine aktivnosti. Tako, dakle, da ne bi imao mnogo odupiranja s njegove strane. Gospodin će dopustiti Sotoni da djeluje neko vrijeme kako bi ispitao zadnje ili iskušao zadnje članove crkve prvorođenih i kako bi uništio tijela članova klase velikog mnoštva ili svetaca iz nevolje. Stoga,
postupno ispunjenje različitih obilježja očevog plana vodi do ograničenja sotonine moći i aktivnosti u tim pravcima. Njegov dolazak, znači gospodinov drugi dolazak i naknadna aktivnost s obzirom na neprijatelja ovdje na zemlji, bila je od njega samog pokazana Ivanu u viziji na otoku Patmosu. Sam Ivan je vidio to u viziji. Malo za zajedno otvorimo to, znači otkrivenje 20. poglavlje. Čitamo tu retke od 1 do 3, znači otkrivenje 20. poglavlje, reci 1 do 3. Kaže, i vidjeh anđela gdje silazi s neba s ključevima bezdana i s velikim lancem u ruci. Izgrabi on zmaja, tu staru zmiju, a to je đavo i sotona, i okova ga na 1000 godina i baci ga u bezdan i zaključa ga te zapečati nad njim da više ne zavodi narode. Zanimljivo je da dakle kako bi se znači ostvarilo to da Sotona više ne može zavoditi narode, da je bilo neophodno ne samo da ga se znači okuje, nego da ga se znači baci i u bezdan. Sotona je knez vlasti zraka, tako piše u Efežanima 2.2, knez vlasti zraka. Ta riječ zrak na grčkom aer znači niži sloj atmosfere. Taerov grčko-engleski leksikon kaže zrak, konkretno niži i teži zrak u odnosu na viši i rijeđi zrak. Prema tome, da bi se ušlo u kuću jakoga i svezalo ga se, gospodin je morao doći na zemlju. Ako pažljivije pogledamo na neke izraze u ovome tekstu i na njihov točan prijevod, bit ćemo u stanju zapaziti neke zanimljive stvari. Pod broj 1. Spominje se lanac. Riječ lanac na grčkom galusis dolazi od dvije riječi. A, što znači ne, i luo, što znači dopustiti da bude oslobođen. Znači, ne dopustiti, kad to spojimo, jel? To je znači nešto znači što ne dopušta da se bude oslobođen. Pogledamo sad neke zanimljive primjere korištenja te riječi, toga izraza. Jel? Naime, takav lanac je bio korišten da se s njime okuje ruke zatvorenika za zid ili za dva vojnika u rimska vremena i da ih se onda čuva. Naprimjer, ako otvorite Djela apostolska 12. poglavlje 6. i 7. redak, znači Djela apostolska 12. poglavlje, 6. i 7. redak, tu je ta ista riječ korištena. Jel? Kaže, a noć prije no što ga je Herod Petra nakanio privesti, spavaše Petar između dvojice vojnika okovan s dva lanca, a istražari pred vratima čuvahu tamnicu. I gle, anđeo gospodinov stade na danj, te u zatvoru zasija svjetlo, i udari on Petra u bok i probudi ga, rekavši brzo ustani, i spadoše mu lanci s ruku. Dalje imamo još takav jedan izvještaj u Djelima apostolskim u 21. poglavlju, znači Djela apostolska 21. poglavlje, 33. redak, znači 21-33,
gdje stoji tada će se tisućnik približi, uhiti ga i zapobjedi da ga se okuje s dva lanca pa upita tko je to i što je učinio Pavla. Apostol je znači bio vezan za dvojicu stražara ili je imao dakle lance na svojim rukama i nogama. U svakom slučaju on se mogao kretati i čak hodati. Onda ovdje smo dakle u otkrivenju, ako se vratimo na taj tekst, otkrivenje 20, vidjeli znači korištenjem jednog lanca, jel, od strane našeg gospodina, to ukazuje da znači Sotona nakon što je znači okovan, jel, ili stavljen u te, dakle okovan s tim lancem, jel, je i dalje znači u stanju, vidite, djelovati. Ali nema više onu prijašnju slobodu i dakle njegova aktivnost je veoma ograničena, jel. Onda kaže ovdje veliki lanac ili dugi lanac, bolje rečeno, jel, čini se da ukazuje da će znači protivnikove aktivnosti biti ograničene postupno, jel, malo po malo. Daljna riječ kad tu kaže okovaga, jel, u drugom retku piše okovaga, Tajer objašnjava riječ okovati na grčkom deho, kaže okovati, staviti u lanac, držati u lancima, nametnuti restrikcije ili ograničenja. Jel? Izraz na, ovdje piše i okova ga na tisuću godina, taj izraz na se ne nalazi u dakle, mnogim prijevodima, kao recimo Diaglot kao najpoznatiji, onda Young Literal Translation, Analytical Literal Translation i tako dalje. Naime, prema tim izvorima dio retka, znači ovog drugog retka, u stvari glasi i zgrabi on zmaja, tu staru zmiju, a to je Džavo i Sotona, i okova ga tisuću godina. Znači, bez dna. E sad, naravno, mi ne smatramo da će gospodin postupno ograničiti aktivnosti neprijatelja tijekom, da će on to činiti tijekom tisuću godina, jel? Ne. Dakle, on će ga čuvati u tom stanju ograničenja u lancima tijekom tisuću godina. E sad da vidimo šta je brat Russell kao Boži glasnik napisao u knjizi propovjedi, stranica 103, članak, vezivanje jakog čovjeka. Citiram, naše je mišljenje, dragi prijatelji, da mi živimo baš evo, u tom, kaže, konkretnom trenutku, u sadašnje vrijeme, kada je knez svjetla već započeo dijelo vezivanja kneza tame. Mi ne očekujemo da će se Sotona krotko podložiti, umjesto toga mi razumijemo, dakle, da iako njegovo ime Sotona podrazumijeva našeg osobnog protivnika, Džavo, to ime pokriva u općenitom smislu sve utjecaje prema zlu i nepravednosti u svijetu, koliko god u neznanju bili neki od njegovih zastupnika. Stoga, kada mi čitamo o dakle, vezivanju Sotone, te stare zmije, Džavla i Sotone, mi bismo trebati imati na umu ispravno, kaže, sve zle utjecaje, sve grešne tendencije, sve nepravde i neistine s kojima je čovječanstvo, kaže, bilo porobljeno stoljećima. Kraj citata. Stoga, vratimo se sada, braćo i prijatelji, na početak ovoga, dakle, ovih redaka. Naime, kako naš gospodin, kako je on zgrabio Sotonu najprije? Jel? To piše da ga najprije treba, kaže, zgrabi on njega, ne? Pa onda ga okova, jel? I tako dalje. Jel? Kako je on to učinio? Pa evo, prisjetimo se sada dakle, teksta kojeg smo već
čitali, ali možemo ga još jednom otvoriti jer ćemo u njemu naći potrebne informacije. To je naime Luka 11. poglavlje, znači Luka 11, 21 i 22. Dakle, Luka 11. poglavlje, 21. i 22. redak. I tu stoji ovako. Sve dok jaki, naoružan, čuva svoju palaču, u miru su sva dobra njegova. Ali čim nanj dođe jači od njega i svlada ga, otme mu sve njegovo naoružanje u koje se bijaše uzdao i razdijeli njegov plijen. Sada vidite, neprijatelj je tijekom mnogih stoljeća koristio svoje oružje da potisne istinu. Koristio ga je to oružje u tu svrhu kroz dakle, ogovaranje, tamu, različita učenja, prijevare, laži, klevetanja, neistinu. Tijekom njegovog drugog dolaska, gospodin Isus Krist je upotrebio svoju moć kako bi porazio ta lažna učenja otkrivanjem istine. Kako je prekrasna istina o biblijskom paklu, o duši, o jednom Bogu, o otkupljenju, o stvaranju zemlje, o kraljevstvu, o obnovi, o žetvi i tako dalje. To je u stvari bilo prvi korak prema ograničenju njegove slobode, moći i snage, Sotonine. E sad, što je lanac? Što on predstavlja? Pročitajmo u nastavku misli Božeg glasnika, pastora Charlesa Taze Russella, u članku Stražarske kule, reprint 1233, pod naslovom Vezivanje i odvezivanje Sotone. On je napisao ovako, citiram. Prema gornjem tekstu, dakle on je tu citirao Otkrivenje 21 i 2, vezivanje Sotone nije moglo početi sve dok anđeo nije sišao dolje, znači sve do 1874. godine, što je datum drugog dolaska našeg gospodina. Niti čak sve do 1878. datuma ili vremena kada je on preuzeo svoju moć kao kralj kraljeva. Za više detalja u vezi toga vidite drugi svezak studija Svetog pisma, Blizu je vrijeme, stranica 235. Zapazite dakle da taj proces vezivanja je znači od toga vremena, tako kaže Boži glasnik. On dalje nastavlja, kaže, moć Sotonina ili njegova vlast je vlast tame, neznanja i praznovjerja. Kako svjetlo istine napreduje, moć koja može djelovati jedino u tami je do te mjere ograničena. Jel? Stoga je, kaže, istina o svakoj temi, o svakom predmetu, ali posebno božanska istina, se kaže uvijek susretala sa protivljenjem od zavedenih i nesvjesnih zastupnika velikog protivnika. Istina prema tome je zapravo to veliko sredstvo koje će na koncu ostvariti potpuno vezivanje Sotone. Do jedne određene mjere istina je tijekom mnogih stoljeća ometala pravac djelovanja pogreška ili zablude, Sotonin utjecaj u svijetu, znači istina i o prirodi i o religiji, ali nikada nije svezala Sotonu i dakle učinila ga bespomoćnim. Znači, ako bi znači, istina omela njegov pravac u jednom pravcu,
on bi naravno uvijek reagirao sa protivljenjem, dakle jedne ili druge vrste, dakle ili bi dakle omogućio da opet s druge strane cvjeta laž i zabluda u nekom drugom pravcu. Ali istina koja znači ima ostvariti vezivanje sotone je opisana od Ivana kao veliki lanac u rukama novog i zakonitog kralja zemlje. Ne samo istine koje izravno otkrivaju Božji plan, znači ne sačinjavaju samo te istine taj lanac, nego znači na te se još nadovezuju i kaže sve druge istine u odnosu na ljudska prava i prednosti. Uskoro taj snažni lanac će toliko temeljito obuzeti đavlov utjecaj i vlast i gospodinova velika vojska će ga toliko čvrsto stegnuti da će veliki neprijatelj ležati na zemlji u prahu. Kraj citata. Onda ćemo u nastavku pokušati ući u trag nekim dokazima dakle, da je proces držanja sotone na lancu istine i postupno ograničavanje njegove moći i utjecaja u tijeku, znači da se to ispunjava. Navešćemo tu evo, ukupno tri pravca dokaza kako bismo ušli u trag tome i to mogli vidjeti. Jel? Onda prva stvar. Gospodin Isus i apostoli posijali su dobro sjeme na polje. Sotona i njegovi sluge posijali su toliko mnogo kukolja među pšenicu da je za vrlo kratkim kukolj nadmašio pšenicu i praktički polje pšenice je postalo poljem kukolja. Različiti dijelovi tog polja formirali su sistem nazvan Babilon. Babilon znači, znači u prijevodu zbunjenost. Tijekom mnogih stoljeća Sotona, predstavljajući se da je Bog vladar i vladajući u srcima neposlušnih, čekao je na bogatu žetvu zablude i laži za dakle, njeno daljnje korištenje. Međutim, kada je gospodin Isus došao, on je uzeo polje u svoje vlastite ruke i sam je počeo žetvu. Dakle, on je sam odlučio da sakupi kukolj i pšenicu. I to djelo se nastavlja na polju. I to u ogromnom opsegu. Pšenica je oslobođena i nastavlja se oslobađati. Ona je sakupljena u zajednicu gospodinovog naroda i nadalje u nebesku žitnicu. Ili smo mi možda braćo i dalje u Babilonu? Bože, sačuvaj da bi tako bili, da bi to bilo slučaj, jel? Sigurno da nismo. Kukolj, dakle, on ne bi trebao i dalje biti sotoni na raspolaganju, jel? Da podržava njegovo kraljevstvo, njegovo carstvo koje se trese, koje se raspada. Dakle, kukolj je svezan i sakupljen za spaljivanje, za uništenje. Šta istina ima sa svim tim? Pa ona je srp, oruđe u rukama gospodinovih slugu. I te onda ono zašto se Sotona brinuo toliko brižno i toliko oprezno, tolika mnoga stoljeća mu je uzeto u jednom trenutku i njegov utjecaj na pravac događaja je danas potpuno slab po tom pitanju. I tu vidimo da možemo ući na taj način u trag
da stvarno se događa to. Jel? Drugi pravac dokaza. Naime, kada je Sotona pristupio, ako se vratimo na znači Isusov prvi dolazak, prvo stoljeće, kada je Sotona pristupio gospodinu Isusu u pustoši da ga kuša, jel, da ga on obožava i pokazujući mu znači kraljevstva ovoga svijeta, vidite što on njemu rekao, Luka 4, 6 i 7, znači evanđelje po Luki 4, četvrto poglavlje, 6 i 7 redak i tu stoji, i reče mu đavo, tebi ću dati svu tu vlast i slavu njihovu, jer meni je predana i dajem je kome hoću. Ako se dakle pokloniš predamnom, sve će biti tvoje. Slava tih kraljevstava sa stanovišta Sotone, isto tako kao i ljudi, je bila uistinu velika. Kao što je prorok Daniel, ako pogledate Daniel 2.31 opisao, Daniel 2.31, kaže, ti si kralju vidio i promatrao golemi kip, taj golemi kip, izvanredna sjaja stajaše pred tobom. Međutim, Sotona je lagao kao i obično. U čemu? Pa kada je Jehova Bog govorio Sitki, oduzimavši predodžbeno Božje kraljevstvo od Izraela i predavajući vlast poganima sve, dakle, dok ne dođe zakoniti kralj, prema Ezekijelu 21.25-27, on nije predao tu vlast Sotoni uopće. A Sotona je ovdje rekao Isusu, kaže, meni je predana. Nije istina. Nije istina. Činjenica da su poganske vladavine pod utjecajem Sotone pokazivale svoju moć i vlast tijekom 7 vremena ili 2520 godina, ne znači da su one imale krunu uzetu od Sitkije, da je kruna blagata njima. Ne, to uopće to ne znači. Jel? Onda vidite, kad je ovdje Sotona rekao, veli, i dajem je kome hoću, opet je lagao. Zato što vidite prema Danielu 4.22, Daniel 4.22, tu, znači, pardon, 25, ja se spriječam, znači Daniel 4.25 pred kraj kaže, svevišnji vlada u ljudskom kraljevstvu i daje ga kome on hoće. A ne Sotona. Opet je lagao, tu vidimo da je on lagao, jel? Gospodin Isus je naravno primijetio laž neprijatelja. On je bio vjeran svome ocu. Isto ga je on odgovorio, ako se vratimo ovdje na Luku, jel? Prema 8. retku odgovori Isus i reče mu, idi od mene Sotono, znači Luka 4.8, idi od mene, Sotono, jer je pisano, klanjaj se gospodinu Bogu svojemu i njemu jedinom služi. I tako Isus i činio. U drugom psalmu, ako otvorite recimo drugi psalam, dakle drugi psalam, tu u 8. i 9. retku čitamo, Jehova Bog je rekao, dakle, Isusu, kaže, zaišti od mene i daću ti pogane u baštinu i krajnje dijelove zemlje tebi u posjed. Razbit ćeš ih, kaže, štapom željeznim, smrskati ih kao sud lončare. Ih, smrskat ćeš ih, koga? Pa one kojemu je Sotona ponudio prije toga. Jel?
Dalje čitamo u Otkrivenju u 11. poglavlju, u recima 15 do 18, znači Otkrivenje 11, 15 do 18. I zatrubi sedmi anđeo i odjeknuše na nebu silni glasovi govoreći: kraljevstva ovoga svijeta postala su kraljevstvom našega Gospodina i njegova Krista i kraljevat će on u vijeke vjekova. I padoše ničice 24 starješine koje pred Bogom sjede na svojim sjedalima i pokloniše se Bogu, govoreći: zahvaljujemo ti, Gospodine Bože, svevladaru koji jesi i bijaše, jer si preuzeo svoju veliku vlast i zakraljevao. Narodi su se gnjevili. Kao što smo to već spomenuli, dragi prijatelji, jubilejska truba, to je poruka istine, objavila je slobodu narodima, otvorila je njihove oči s obzirom na ispravne zahtjeve za udjelom u svjetovnim dobrima, s obzirom na činjenicu da više ne moraju toliko teško raditi. I dakle, u toj borbi za slobodom i drugim stvarima, u njihovom gnjevu, oni ne samo da je došlo, dakle, do pada Rimskog carstva, koje se to pismo naziva đavlom, nego također, znači, je došlo i do potpunog, do potpunog poremećaja sadašnjeg stanja stvari. Stoga, vidite, mi vidimo da sve to se, dakle, nije desilo samo po sebi. Dolazak onoga koji ima pravo na vlast i njegovo prihvaćanje moći nad nacijama je dokaz daljnjeg ograničenja Sotonine vlasti i utjecaja. Dokaz njegovog vezivanja, braći i sestre i prijatelji. Međutim, uzimanje te, znači, vlasti, Gospodin naravno ne namjerava da bude glavom tih kraljevstava, nego da ih uništi i da uspostavi svoje kraljevstvo na zemlji. Kao što i stoji u Jeremiji, Jeremija 1. poglavlje 10. redak. Znači, Jeremija 1.10. kaže: gle, danas, ova riječ danas se, znači, odnosi na milenijsko doba, jel? Ili u ovaj dan, taj izraz se često koristi u proročanstvu, to se odnosi, znači, na milenijski dan, na tisućugodišnje kraljevstvo. Gle, danas sam te postavio nad, pazite ovog, piše, nad narode i nad kraljevstva. I šta sad da radi s njima? Kaže, da, pod broj jedan, to je prva stvar s kojom započinje, znači, milenijski dan ili sudnji dan. Da iskorjenjuješ i rušiš i razaraš i obaraš. Ste vidjeli? I onda kaže da gradiš i da sadiš nakon toga. I treća stvar gdje možemo ući u trag, vidjeti dokaze tog vezivanja. Htio bih nešto reći, naime, o utjecaju demona. Apostol Pavao kaže da sa dolaskom Gospodina Isusa Krista aktivnost Sotone će se značajno povećati u pravcu povećanja činjenja svih vrsta čuda, izlječenja i tako dalje. Evo, o tome možemo zajedno čitati u 2. Solunjanima 2.9. Znači, 2. Solunjanima, poslanica 2. poglavlje 9. redak. Sad vidite, tu kaže, njega, govori o Isusu, kaže, čiji je dolazak, vidite, njegova prisutnost, parousija, po djelovanju Sotoninu, pazite ovo, sa svom silom i znamenjima i lažnim čudesima. Vidite? Uz to, Sotona i pali anđeli su, dakle, učinili svaki napor da svrgnu ili da izokrenu istinu i da skrenu pažnju na različite teorije i izmišljotine. U 1. Timoteju 4.1 čitamo, znači 1. Timoteju 4.1 stoji: Duh izričito govori da će u posljednjim vremenima neki odstupiti od vjere. Zašto? Kaže,
priklanjajući se zavodničkim duhovima, vidite, i đavolskim naucima. Bilo je bez daljnjega istina da je tijekom velikog dijela evanđelskog doba to bilo slučaj, jel? Ali je to daleko relevantnije danas. I kao što apostol Pavao kaže u 2. Timoteju 4.3, 2. Timoteju 4.3 kaže, jer doći će doba kada ljudi neće podnositi zdravi nauk. Zato je, vidite, ovaj YouTube kanal ima samo 69 pretplatnika i najviše do sada gledanosti bilo kojeg od video uradaka na ovom video YouTube kanalu je samo 34 gledanja. U usporedbi sa mnogima drugima. Mi možemo otvoreno reći ovako, da bilo koje učenje koje u bilo kojem obliku poriče danas postojanje uzvišenog ili nebeskog poziva, to je osnova propovijedanja evanđelja Isusa i apostola, je pod utjecajem tih zavodničkih duhova. Pogledamo što je Boži glasnik pastor Charles Taze Russell rekao u vezi sa tim. Prema reprintu Stražarske kule, dakle to je 5800, citiram. Mi vjerujemo da, dakle, te nove nebiblijske teorije i ideje su od demona, koji dobivaju sve veću moć da zavode u ovo vrijeme. Gospodin savjetuje svoj narod da će ti duhovi biti posebno aktivni i posebno zavodnički u njihovim metodima napada u žetvi ovog sadašnjeg doba. Mi smo upozoreni da to licemjerje od strane zavodničkih duhova se sastoji od, dakle, utjelovlja, dakle, da se oni utjelovljuju kao anđeli svjetla prema 2. Korinčanima 11, 13 i 14 i, dakle, predstavljaju se da donose novo svjetlo. On dalje nastavlja, shodno tome postoje promjene u tijeku, nova odjeća svjetla, je, znači, se stalno, kaže on, oblači. I svako ovo je jako interesantno, kaže, i svako obilježje sadašnje istine poslane od Boga kao hrane u pravo vrijeme za njegove svete. Zanimljivo, Sotona kaže odmah bez odlaganja stvara krivotvorenu. Nešto slično tome da, kaže, zavede ako je moguće i same izabrane. Kraj citata. I ja ću vam reći, ja sam se osobno uvjerio u to, da postoje nevjerovatne krivotvorine sadašnjoj istini. Toliko mnogo sličnih stvari. Jel? A zapravo je cilj da te obmane, da te odvede u stvari od ovoga, jel? Od sadašnje istine. Jel? E sad, što sve to ima i kakve sada veze sa našom temom, a to je vezivanje neprijatelja, vezivanje Sotone. Dragi prijatelji, kaos na političkoj areni, a posebno u svijetu kršćanstva, pokazuje da ti pali duhovi sada djeluju sami po sebi. Znači da oni više nisu pod potpunom kontrolom njihovog kneza. I čak sam Sotona, da bi održao svoj utjecaj, konstantno izumljuje različite teorije, dakle, koje često niječu one prethodne, a čak ponekada su i izazov utjecaju njegovim podanicima. Doista se događa ono što piše u Matej 12.26, sada su te riječi zaista aktuelne, sada se one zaista ispunjavaju. Tamo stoji, i ako Sotona izgoni Sotonu, protiv sebe je podijeljen, kako će tada opstati njegovo kraljevstvo? I to je sada slučaj. Slijedi daljnji citat iz članka u knjizi Propovjedi Božeg glasnika brata Rasela, i on kaže ovako.
ne samo da možemo očekivati, dakle, da će protivnik i njegovi različiti zastupnici biti nadasve aktivni u ovo sadašnje vrijeme, nego Sveto pismo nas konkretno opominje da će to biti slučaj i da Gospodin, dakle, koji je mogao naravno odmah zdrobiti protivnika, jel, će, kaže, dopustiti njegovu aktivnost iz jednog posebnog razloga, kaže, dijelom zbog ispitivanja i rešetanja crkve za odabir samih izabranih, a dijelom, kaže, za pouke, disciplinske pouke svijetu općenito. Ja. Kao, na primjer, apostol, govoreći o sadašnjem vremenu, kaže, sad tu on citira drugu Solunjanima 2.11, znači druga Solunjanima 2.11, gdje kaže, i zbog toga će im Bog poslati djelotvornu zabludu da vjeruju laž, 12, da budu osuđeni svi oni koji nisu povjerovali istini, nego su uživali u nepravednosti. Kako se približavamo tom vremenu, mi shvaćamo da nitko nije siguran od protivnikove moći, od utjecaja demona, izuzev ako je na Gospodinovoj strani, posvećen njemu i pod njegovom obećanom zaštitom. Čak što više, biblijski nagovještaj je da će na neki način u ovo sadašnje vrijeme Gospodin dopustiti palim anđelima da nađu načina na koji će zaobići i izbjeći njegovu zabranu materializacije. Utješno je znati da Gospodin garantira, jamči, da će, znači, na kraju borbe Sotona biti u potpunosti svezan, zatvoren, zapečačen, da više ne bi mogao zavoditi narode. Kraj citata. Dakle, uz vezivanje i ograničenje lancem istine Sotoninog utjecaja i njegove aktivnosti, on sam kao duhovno biće mora biti razoružan, dakle, da mu se u potpunosti oduzme moć. Jel? I dakle, to je tamo u otkrivenju pokazano sa njegovim bacanjem u bezdan, tako da više ne bi mogao imati nikakav utjecaj ni na koga, znači da više ne bi mogao, tamo piše, zavoditi narode. Bezdan je, nije mjesto doslovno, to je stanje. Jel? I u tom, znači, stanju bespomoćnosti on mora čekati, dakle, iduće korake Gospodinovog plana. Korištenje pečata jedino zapravo osnažuje Gospodinovu odluku i sud. I sad ćemo na kraju, evo, govora pokušati napraviti jedan sažetak u stvari ove prezentacije o vezivanju Sotone. Pod broj 1, da bi mogao, znači, svezati Sotonu, naš Gospodin je morao doći na zemlju. Jer smo, dakle, vidjeli da Sotona je knez vlasti zraka, Efežanima 2.2, u zemljinoj atmosferi. Da bi ga mogao svezati, on je morao doći na zemlju. Drugo, razumijevanje kako su držali zatvorenike u rimska vremena nam, dakle, omogućuje da vidimo figurativno proces vezivanja neprijatelja. Znači, osoba je bila vezana od početka, to jest vezana ili za zid ili za stražu. Dakle, iako se je mogla, znači, zbog dugog lanca u jednoj značajnoj mjeri kretati, znači imala je jednu određenu mjeru slobode kretanja. Ja. Taj izraz primjen na Sotonu pokazuje, znači, da naš Gospodin, kada je okovao tim lancem protivnika, to je, kaže, tam piše veliki ili dugački, znači, lanac, vidite, on, znači, postupno skraćuje njegov utjecaj na različitim područjima, znači, religije i društvenog života. Treće, lanac koji ograničuje
taj utjecaj je istina. Ne samo istina o Božjem planu vijekova, nego također istina koja omogućuje čovječanstvu da vide ljudi njihova prava i prednosti i da se postupno oslobađaju od tame neznanja i ropstva. Četvrto, skraćivanje lanca pokazuje da vezivanje protivnika se događa u dvije faze. Prvo, postupno ograničenje njegovog utjecaja u svijetu, to je dakle kada je bio okovan, i potpuno ograničenje njega kao duhovnog bića, dakle pod kojim ograničenjem će on ostati sve do kraja milenija. Peto, prvi korak ograničavanja njegovog utjecaja bilo je otkrivanje sadašnje istine i njeno djelovanje kao srpa ili dakle konopca, bića na kršćanstvo kao cjelinu. Ta žetvena istina je podijelila kršćanstvo na pšenicu i kukolj i vodila je do odbacivanja kukolja kao velikog promiskuitetnog iskvarenog sistema nazvanog Babilon. Šesto, drugi korak bio je kraj vremena neznabožaca 1914. godine, jel? I početak svrgavanja, znači kada tada gospodin Isus počinje svrgavati postojeći društveni poredak u svijetu. Znači, on ga razbija na komade, počinje ga, tamo piše, vidite u Danielu 2.35, dakle, razbija ga u komade, dakle, sve dok ne postane prah, kaže tamo na ljetnim gumnima, dok ne dođe vjetar i sve to odnese, jel? A to je anarhija, vjetar anarhije. Sedmo, važan čimbenik u gubitku Sotoninog utjecaja je to što on, znači, gubi vlast nad palim anđelima, koji više, znači, nisu pod njegovim utjecajem, jel? I koji onda, što onda naravno pogoršava na svaki način situaciju u svijetu. Osmo, činjenica da osoba koja, znači, ima biti okovana, je pokazana u otkrivenju 22 pod tri različita imena, naime zmaj, zmija i đavo, ukazuje da taj simbol predstavlja ne samo protivnika osobno, nego također i vjerske autoritete i sve zlo u svijetu koje prati njihovu vlast. Ta vizija omogućuje nam, dakle, da onda pokrijemo tu temu mnogo šire i da uključimo u nju proročanstva glede uništenja društveno-religioznog sistema u svijetu iza kojega stoji veliki neprijatelj Boga i njegovog naroda. I deveto, razmatrajući izvjesne odlomke dijela tog vjernog i mudrog sluge, kako po pitanju ovog predmeta, isto tako i drugih predmeta, znači razmatrajući njegova dijela brata Rasela, nastojimo da naši vlastiti zaključci po pitanju izjava, objašnjenja, mišljenja i pretpostavki koje budu predstavljene, jel? Ili kada ih ja, recimo, predstavim, ja vas pozivam, da ja recimo, gledajte, ja nastojim da to sve što predstavljam bude u skladu sa Svetim pismom. I ja pozivam vas, i to puno puta znam reći, i to ću ponoviti i ovaj puta, uzmite vaše Biblije, pogledajte više puta ovaj govor, ne samo jednom, više puta, provjerite sve retke, provjerite, dakle, sve izvore koje sam naveo. Molite se Bogu za njegov sveti duh da vas uvodi u svoju istinu i da vidite zapravo ovo o čemu vam govorim, da je to zaista istina. Jel? Dakle, onda, budimo stvarno pažljivi istraživači Svetog pisma, jer mi smatramo da u Svetom pismu imamo vječni život. Amen.